U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Pred Bogom priznajemo na ovom svetom mjestu svoje slabosti i propuste i molimo Boga za oproštenje. Ispovijedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, sačuvaj u svojoj crkvi spremnost za dobra djela. Utješi je vremenitom pomoći i privodi vječnim dobrima. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Jeremije. Rekoše, hajde da se uretimo protiv Jeremije, jer svećeniku ne može nestati zakona, ni mudrome savjeta, ni proroku besjedi. Hajde udarimo ga njegovim jezikom i pazimo budno na svaku riječ njegovu. Poslušaj me, Gospodine, i čuj što govore moji protivnici. Ta zar se dobro uzvraća zli, a oni mi jamu kopaju. Sjeti se kako stajah pred licem tvojim, da u tebe milost tražim za njih, da odvratim od njih jarost tvoju. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste Bože, Kralju slave vječite.
blaženi oni kojih je put neokaljan, koji hode po zakonu Gospodnje. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dok je Isus ulazio u Jeruzalem, uze dvanaestoricu nasamo te im putem reče: Evo ulazimo u Jeruzalem i Sin čovječi biti će predan glavarima, svećeničkim i pismoznancima. Osudit će ga na smrt i predati poganima da ga izrugaju, izbiću i razapnu. Ali on će treći dan uskrsnuti. Tada mu pristupi mati sinova Zebedejevih zajedno sa svojim sinovima, padne ničice do njega pa mu ga zaište. A on će joj: Što želiš? Kaže mu: Reci da ova moja dva sina u tvome kraljestvu sjednu uzate, jedan tebi s desna, drugi s lijeva. Isus odgovori: Ne znate što ištete. Možete li piti čašu koju ću ja piti? Kažu mu: Možemo. A on će im: Čašu ćete moju doduše piti, ali sjesti meni s desna ili s lijeva, to nisam ja vlastan dati, to je onih kojima je pripravio Otac. Kada su to čula ostala desetorica, razgnjeve se na dva brata. Zato ih Isus dozva i reče im: Znate da vladari gospoduju svojim narodima i velikaši njihovih drže ih pod vlašću. Neće li tako biti među vama? Naprotiv, tko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj. I tko god hoće da među vama bude prvi, neka vam bude sluga. Tako i Sin čovječi nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dade kao otkupninu za mnoge. Riječ je Gospodnja. Na ovom svetom mjestu, u tišini, danas molimo i pred Boga stavimo našu molitvu. U tišini molite za vaše obitelji.
za misijsku zajednicu. Za mlade i za djecu. Za stare, bolesne i nemoćne. I za naše pokojne. Svemogući Bože, usliši molitve koje ti u tišini srca stavljamo pred tebe. Daruj svima nama radost, mir i Boži blagoslov. To te molimo po Kristu, gospodinu našemu. Molite da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, gospodine, žrtvu iz mojih ruku. Na korist nama i čitavoj svoj svijet. Gospodine, obazri se na darove što ti ih prinosimo. Skini s nas okove grijeha po svetoj razmjeni darova što se vrši ovim bogoslužjem. Po Kristu, gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože. Ti si nama na spasenje odredio ovo korizmeno vrijeme da se obnovimo u čistoći srca, oslobodimo sebičnosti, te ovom prolaznom svijetu imamo neprolazno spasenje. Stoga s anđelima i svetima hvalimo te i slavimo. Svet, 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 gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospoda. U istinu sveci, gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom svoga duha posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku onu za kruh, tebi zahvali razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež,
ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Krist je umro, Krist je uskrsnuo, Krist će doći ponovo. Krist je umro, Krist je uskrsnuo, Krist će doći ponovo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom ove mjesne crkve i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše pokojne braća i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, svih koji preminuše u Tvom smilovanju privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Pomolimo se molitvom kako nas je naučio Gospodin Isus. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane. Daj da s pomoću Tvoga milosrđa budemo slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Dari joj mir i jedinstvo kako je Tvoja volja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugim. Jaganče Boži, kad uzimaš grijehe svijeta, smiluj nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božijeg. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago pozvanima na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da otiđeš po tvoje ime, nego samo reci riječ i otvoreće duša.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, ovaj sveta gozba zalog besmrtnosti. Molimo te da nam otvori vrata Tvoga kraljestva. Po Kristu, gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas Bog svakim nebeskim blagoslovom i čuvao vas svetima i čistima pred svojim licem. Izlio na vas bogatstvo svoje slave, poučio vas svojom riječju. Učvrstio u evanđelju spasenja i obogatio bratskom ljubavlju. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Idite u miru.